Intervju s Andrijom Rusanom donosi vam Margraf. Suvremena i moderno uređena obala u Lošinjskoj uvali Čikat jedan je od recentnih realiziranih projekata našeg poznatog arhitekta. U sklopu projekta uređenja i obnove prekrasne uvale, Andrija Rusan radio je već na rekonstrukciji hotela Bellevue. Osim male dvorane i kavane Lisinski, dizajnirao je i fotelju u kojoj smo ga intervjuirali. Proteklu 21 godinu organizator je Dana Orisa, pa se prvo pitanje nametnulo samo od sebe. Koliko je izazovno bilo organizirati Dane Orisa? Mi smo se u organizaciji prije par mjeseci koncentrirali da svaki dan pročitamo situaciju, izveštaje stožera. Sami smo bili nekakvi prognozeri, sigurno vrlo subjektivni i nadali smo se da će četvrti val u 11. mjesecu već zapravo sasvim legnuti. To se nažalost nije dogodilo, bez toga nakon održanih dana Orisa mogu reći da sam impresioniran ljudima koji su došli, koji su se disciplinirano držali mjera. Već znamo da je dovesti svjetski poznate arhitekte u ovako izazovnim vremenima u Zagreb gotovo nemoguća misija, ali stvari se mogu i dodatno zakomplicirati kad vam u goste treba stići dobitnik Pritzkerove nagrade, takozvanog Oskara arhitekture. Alvaro Siza je prije, ja mislim, 13 godina recimo, bio pozvan da gradi, da napravi projekt i da se gradi kapelica koja je u kolovozu ove godine napokon otvorena u Miljani u Hrvatskom Zagorju. Zapravo sve skupa je trebalo biti prezentirano na Dani Morisa na način da Alvaro Siza, on nije mogao doći, ali je rekao da će vrlo rado napraviti prikaz projekta Miljana. Nažalost, doslovce dva dana pred početak Dana Orisa, on me konačno obavijestio da nažalost neće stići. U manje od 48 sati, arhitekt Rusan je s ekipom iz Orisa organizirao snimanje kratkog videa u kojem su prezentirali taj izuzetan projekt. Evo nas na Miljani. Sizino djelo je ovdje pokraj nas, odnosno mi smo u njemu. Dani Orisa djelomično su bili i online, što nas je inspiriralo za iduće pitanje. Može li u arhitekturi online zamijeniti uživo? Arhitektura je jedna spora djelatnost. I to smo vidjeli na ovim predavanjima. Imate projekte koji od prve skice poziva investitora do realizacije traju 10-15 godina. Ja vjerujem da se neće ništa promijeniti sa ovim COVID-om što se tiče rada na arhitekturi i ogromna većina ljudi, bez obzira kojeg su godišta, osjećaju da je prijenos ideje o arhitekturi je najbolje napraviti uživo i to nema alternative. Može li arhitektura riješiti izazove današnjeg svijeta poput klimatskih promjena? Ono što se događa u prirodi sa klimom, to je odgovor na ono kako se čovjek ponaša. Arhitektura je dio čovjekove djelatnosti i zapravo jako puno može doprinijeti klimatskim promjenama, odnosno umanjenju ili boljem usmjeravanju klimatskih promjena. Da li su to materijali, da li su to tehnologije, da li su to forme, da li su to razne tehnike i tako dalje. Postoji jako puno prostora u razvoju arhitekture, a da arhitektura ostane arhitektura. A da bi arhitektura bila dugotrajna i pamtljiva, ne treba zanemariti ni materijale koji arhitekti koriste. Jedan od njih je i mramor. Realizaciju razgovora s poznatim hrvatskim arhitektom omogućila je talijanska tvrtka Margraf. Već 115 godina pretvaraju prirodu u arhitekturu i oblikuju je tako da bude u službi ljepote, kreativnosti i čovjekova blagostanja. Konstantni poticaj prema istraživanju i tehnološkoj inovaciji omogućuje im da pretvaraju prošlost u sadašnjost. S ponosom oblikuju mramor kako bi danas izgradili buduću povijest.